Razonko festival, odnosno Dani hrvatskog dokumentarnog filma, započeo je u Berlinu. Sve je počelo projekcijom filma Jakova Cedlara, Male i velike sestre. Festival se održava ovdje u prostorijama Hrvatske katoličke misije. Evo, možete nam reći vaše dojmove, već smo pogledali nekoliko filma. Možete nam reći evo filmu koji je otvorio ovaj festival Male i velike sestre i koji su vaši dojmovi nakon razgovora sa organizatorima i do predsjednikom udruge gospodinom Marijanom Capekom. Pa evo, još jednom želim naglasiti da mi je bila posebna radost da možemo omogućiti našim vjernicima da mogu sudjelovati u danima hrvatskog dokumentarnog filma. Početak našeg višednevnog druženja je počeo s filmom Male i velike sestre, koji govori o herojskom dijelu naših časnih sestara milosrdnica koje su živjele i radile u turobnim teškim vremenima Drugog svjetskog rata i pokazale su svoje kršćanstvo i svoje domoljublje i svoju kršćansku vjeru i svoj redovnički poziv, tako da mi je posebna čast i radost bila da je to gospodin Cedlar ekranizirao. Dosta detalja iz tih vremena mi je poznato, a drago mi je da je to ekranizirano i nadam se da će doći do širokih slojeva publike. Evo, na danima je bio i hrvatski veleposlanik, bili su i brojni uzvanici. Što ste evo vidjeli nakon reakcija publike, da li su bili zadovoljni ovom projekcijom? Zasigurno ovo je po prvi put ovako nešto imamo u Berlinu priliku za vidjeti. Pa, s kime sam god razgovarao poslije premijere, bilo je dosta i zapravo jako puno pozitivnih kritika i pitanja zašto se ovo češće ne ostvaruje, zašto ovo skriveno blago hrvatske povijesti i časne hrvatske povijesti ne dođe do šireg broja slušatelja, gledatelja. Tako da ono što sam razgovarao i s veleposlanikom i drugim eminentnim gostima koji su bili tu, mogu izraziti samo svoje zadovoljstvo i odnosno prenijeti njihovo zadovoljstvo onim što je viđeno i onim što mi kao narod imamo pokazati. Hvala vam lijepo. Hvala vama.